organizacije po terenu. Na tom tragu smo krenuli od samog Zagreba, odmah jedan iza toga krenuli prema jugu Dubrovnika i Dubrovačko-neretvanske županije, Splitsko-dalmatinske, da bi evo stali danas i ovdje u Šibenik i našli se sa svojim stranačkim prijateljima, vijećnicima, upoznali se sa problematikom koja je na terenu i zapravo, evo kako bi dogovorili nekakve daljne korake za dane, mjesece koji su pred nama, a koje, nažalost, obilježava jedna, usudio bih se reći, šarada poput ove od neki dan u Zagrebu sa bojanjem murala, gdje ne mogu se oteti dojmu da je to zapravo samo jedan scenarij kako bi se hrvatska javnost nastavila zabavljati sa stvarima koje ne donose ništa dobro u perspektivi. Bezidejnost i nedostatka politika, bilo regionalnog razvoja, bilo gospodarskih politika, bilo fiskalnih politika, gdje se zapravo sve pomalo u Republici Hrvatskoj svodi na turizam koji sustavno upropaštava hrvatsko društvo, jer nažalost taj turizam se vrlo često bazira na nekadašnjim prostorima gdje su nekada bile tvornice, bilo da govorimo o Zagrebu, bilo da govorimo o Slavoniji, bilo da govorimo naravno Istri, Dalmaciji, Kvarneru i tako dalje. Pravu informaciju u kojim smjerom idemo i kako to domovinski pokret vidi da budu Hrvatsku, naravno, kao snažnu, ekonomski, gospodarski razvijenu, suverenu državu. Evo.